Večeras u Dnevniku donosimo. Županijski vijećnici danas posebno znatiželjni. 21 postavio pitanje na aktualcu sjednice Skupštine. Nakon Dnevnika pogledajte emisiju u sklopu dana otvorenih vrata EU projekata. Karlovački umirovljenici, oni najnižih mirovina, od grada će i ove godine dobiti božićnice. Poštovani gledatelji, dobro večer. Nakon dužeg vremena sjednica Županijske skupštine danas je online, pa je njen početak protekao u rješavanju, primijetio je predsjednik Vlado Jelkovac tehničkog dijela. Savladali su ga pa počeli aktualcem. A među pitanjima i ona o ogromnoj smrtnosti od posljedica koronavirusa, cijepljenju, testiranju u Karlovačkoj županiji. Vlatka Krizmanić iz Možemo navela je da je samo jedna županija po smrtnosti od koronavirusa gora od naše, te upozorila da se dugo čeka i na testiranja. Složio se s njom i Dubrovko Golubić iz iste stranke i napomenuo da dani provedeni u izolaciji zbog čekanja rezultata PCR testiranja jesu trošak gospodarstvu, HZZO-u koji plaća bolovanja svima. Okvirno je izračunao koliki. Ako 10 ljudi dnevno bilo u samoizolaciji samo zbog kasnog testiranja, to je 12.920 kuna dnevno, odnosno 284.300 kuna mjesečno. Željko Štajcer iz HDZ-a pitao je gdje smo u usporedbi s drugim županijama po cijepljenju i pozvao sve da se cijepe. Odgovarajući vijećnicima, dožupanica Vesna Hajsan-Dolinar podsjetila je što je napravljeno od početka pandemije. Kazala je i da se jedino kod nas svaki dan obavljaju testiranja u svim domovima zdravlja, te hitnoj i ljekarnama. I doista u tom dijelu zdravstveni sustav Karlovačke županije, na koji je ista ponosna, funkcionira besprekorno. Na dnevnoj razini, što na Luščiću, što u našim bolnicama, uzima se 500 i analizira uzoraka, što je gotovo na polovici onoga što uzimaju veliki gradovi kao što je grad Zagreb, koji ima nekoliko laboratorija za testiranje od nastavnog zavoda, štampara, bolničkih mjesta za analizu uzoraka i tako dalje. Zbog tog čekanja, po njenom mišljenju, gospodarstvo ne gubi. Procijepljenost raste, a čini se sve da smrtnost od koronavirusa bude što manja. Osobe koje idu na testiranje, one nisu van gubitka radnog vremena, jer je njima i određena samoizolacija, stoga ni ne mogu ići na svoje radno mjesto, tako da gospodarski sustav u kojem slučaju zbog toga što se čeka, a ne čeka se dugo, jer onaj ko se danas prijavi 30. će doći na red, dakako ne gubi. 62% je procijepljenog našeg stanovništva na današnji dan prvom dozom, što je, ako gledamo 2-3 tjedna, daleko se uznapredovalo zahvaljujući tome što je, dakle, i Karlovačka županija sa Zavodom za javno zdravstvo, sa obiteljskom medicinom organizirala ne samo cijepljenje kod svih naših 76 timova, što je bila ujedno i odluka stožera, već su oni organizirani i na punktovima, i ovdje ja zahvaljujem svim volonterima koji nisu zaposlenici Karlovačke županije, kao doktorica Grba Bujević, koja svoje slobodno vrijeme iskorištava i pomaže ljudima kako bi smrtnost bila sve manja. Ljudski život nema cijenu, napomenula je dožupanica i pozvala sve na cijepljenje. Ali ja ovim putem i kao zamjenica u tom resoru i kao načelnica stožera apeliram, ljudi, dajmo se cijepiti, da doista to opterećenje u našoj bolnici bude manje. Liječnici, medicinsko osoblje doista su već, evo, gotovo 2 godine na izmaku snaga, koliko je njihov angažman u 24-satnom dnevnom rasporedu iscrpljen, a doista k tome može doprinijeti cijepljenje, jedino cijepljenje, jer ako smo cijepljeni, mala je vjerojatnost da ćemo završiti na respiratoru. Od 15. studenog testirano je 7948 građana. 586 ih je bilo pozitivno na koronavirus.
Osim borbe protiv posljedica potresa na Banovini, žitelji tih područja bore se i protiv COVID pandemije, ali i nedostatka bolničkih prostora koji su oštećeni u katastrofi. Glavni problemi koji su na županijskom nivou razmatrani su oko nivoa procijepljenosti na ovom prostoru, ali i o funkcioniranju zdravstvenog sustava, za kojeg se već duže na državnom nivou tvrdi kako radio na granicama izdržljivosti. Danas se, nažalost, cijeli svijet suočava s pandemijom koronavirusa i pandemija nije zaobišla niti Sisačko-moslavačku županiju. Međutim, mi imamo dodatno otegotnu okolnost, a to je potres, oštećeni objekti unutar našeg zdravstvenog sustava, što znači manje kapaciteta, fizičkog kapaciteta zbog potresa, ali isto tako velik pritisak naravno stvaraju naši sugrađani koji su nažalost oboljeli od koronavirusa. Danas imamo 166 oboljelih od koronavirusa na području Sisačko-moslavačke županije. Što se tiče samih kapaciteta bolnice, bolnica ima kapaciteta za prijem 50 COVID pacijenata, a ja bih volio da moj odgovor nadopuni ravnatelj opće bolnice dr. Ivo Pedišić Cisak. U tercijalnom centru, u bolnici, psihijatrijskoj bolnici dr. Ivan Barbort u Popovači, trenutno je smješteno 8 pacijenata, a kapacitet je 30 pacijenata. Što se tiče cjepiva i cijepljenja, otvoreni su dodatni punktovi. Mislim da ovog trenutka se vrši cijepljenje u Sunji, u domu Sven Lasta, sutra će biti u Brezovici, ovdje u Sisku, dvorani Brezovica, preko sutra će biti u strukovnoj školi i osnovnoj školi 22. lipnja, međutim naši sugrađani se isto tako mogu cijepiti kod svojih liječnika opće prakse ili opće medicine, isto tako u ljekarnama na području pojedinih gradova. Iz Županijskog zavoda za javno zdravstvo naglašavaju kako je trenutni interes za cijepljenje dobar, ali i kako je osigurano kvalitetno zbrinjavanje oboljelih. Kad uzmete do sada je oboljelo 17.788 osoba, a svega 164 preminulo. Što možemo kazati da je jako kvalitetno bilo zbrinjavanje u našoj općoj bolnici dr. Ivo Pedišić u Sisku, o čemu će kasnije dalje više kazati kolega Dujmenović. Na današnji dan imamo 467 aktivna slučajeva, i ove zarazne bolesti, a pod zdravstvenim nadzorom nalazi se 279 osoba. Situaciju u bolnicama Sisačko-moslavačke županije predstavlja Tomislav Dujmenović, ravnatelj opće bolnice dr. Ivo Pedišić. Situacija u općoj bolnici dr. Ivo Pedišić u Sisku je teška, ali zahvaljujući stalnoj komunikaciji i koordinaciji sa Ministarstvom zdravstva, sa našim županom, županijom, sa civilnim stožerom, sa drugim zdravstvenim ustanovama u županiji, mi situaciju kontroliramo. Na današnji dan je u bolnici hospitalizirano 55 bolesnika, od toga su svi sa teškom kliničkom slikom, od svih je 5 na respiratoru. Kako se povećava broj oboljelih u županiji, tako se povećava broj koji dolazi u našu bolnicu. Protekla 24 sata u bolnici je hospitalizirano 16 bolesnika sa vrlo teškom kliničkom slikom i oni su svi na terapiji sa kisikom. Naravno, mi se pripremamo i za dalje povećanje COVID pozitivnih bolesnika, tako da smo u pripremi. Do sada su naši kapaciteti, nešto smo povećali kapacitete, oni su trenutno 60 kreveta, ali u fazi smo pripreme tako za otprilike povećanje na još 30 kreveta na kirurgiji i središnjem paviljonu. Ravnatelj Dumenović je naglasio i kako bolnica raspolaže samo sa 2 infektologa i 8 anestezijologa, pa se u liječenje COVID pacijenata uključuju i svi drugi doktori. Sve to donosi puno problema u zbrinjavanju ostalih pacijenata. Gotovo za 1000 ili preciznije 996 smanjen je broj srednjoškolaca u Karlovačkoj županiji. U školskoj godini 2011-2012 u 13 srednjih škola u Karlovačkoj županiji išlo je 4783 učenika.
U ovoj školskoj godini u srednjim školama ih je 3787, no nije broj učenika konstantno smanjivan svih 10 godina. Iznimke su bile 2012. i 2013., ali od školske godine 2014. na 2015. srednjoškolaca je u Karlovačkoj županiji svake godine sve manje. Ove ih je 3787, najmanje u posljednjih 10 godina. Do 30. studenog traju dani otvorenih vrata EU projekata. Posljednjih godina najveći projekti na području Karlovca i Županije financirani su europskim novcem. O realiziranim, ali i planiranim projektima razgovarali smo sa županicom Martinom Furdek-Hajdin, gradonačelnikom Karlovca Damirom Mandićem, generalnim direktorom Hrvatskih voda Zoranom Đurokovićem i zamjenikom ravnatelja Razvojne agencije Krunoslavom Kraljem. Emisiju možete pogledati nakon dnevnika. Karlovački umirovljenici, oni najnižih mirovina, od grada će i ove godine dobiti božićnice. Radi se o 400 umirovljenika korisnika socijalnog programa. Njih 350 dobit će 350 kuna, a novost u odnosu na prijašnje godine je da će oko 50 umirovljenika, čija je mirovina manja od 1500 kuna, dobiti božićnicu od 450 kuna. Božićnicu će od grada dobiti i socijalno ugrožene obitelji, njih 370. Ovisno o broju članova obitelji, stići će im novčani bon od 250 do 800 kuna. Prijedlog plana uređenja športsko-rekreacijskog centra Korana predstavljen je u Velikoj gradskoj vijećnici. Evo koje su najvažnije značajke prijedloga. U Karlovačkoj gradskoj upravi žele u raspravu oko budućeg izgleda šrca uključiti što širi krug ljudi kako bi konačno rješenje bilo što kvalitetnije za generacije koje će taj prostor koristiti. Danas u sklopu nakon samog javnog izlaganja svi zainteresirani mogu dati svoja mišljenja, sugestije i prijedloge vezano na prijedlog plana koji će se razmotriti nakon završene javne rasprave. Također, svi zainteresirani svoje mišljenja i ideje mogu dati do 14. prosinca pisanim putem na Upravni odjel za prostorno uređenje, gradnju i zaštitu okoliša. Pročelnica Hranilović-Trubić nije željela konkretno govoriti o sadržajima na šrcu prije nego što stignu svi prijedlozi i sugestije. Planirani su sportsko-rekreacijski sadržaji, već tamo imamo i zadržavaju se svi postojeći sadržaji, znači i naš akvari, nogometni stadion, predviđene su još neki dodatni sportski sadržaji, predviđena je u prijedlogu je i sportska dvorana i manji smještajni kapaciteti. Ovaj dio projekta, koji se mogao pratiti preko društvenih mreža, uživo je predstavio i gradonačelnik Damir Mandić. Volio bih da i ova javna rasprava ne bude samo rasprava gdje možemo danas sutra reći gledajte, bila je javna rasprava. Vjerujem da svi ovi prijedlozi koji će danas biti prezentirani su prepoznali potrebe i želje, ali da su prepoznali ovaj kreativni moment i ono što je posebno važno, svijest da razvoj grada ovisi ili da je utemeljen i u urbanističkom planu uređenja športsko-rekreacijskog centra Korana. Evo, još jednom stvarno svima zahvala na trudu, na kreativnosti i kažem, očekujem da ćemo zaista kroz nekih desetak godina svjedočiti plodovima svoga rada. Počeli su radovi na još jednom gradilištu u okviru projekta aglomeracija Karlovac-Duga Resa. On je u Dugoreškoj ulici naselje Tušmer. Do Badnjaka vrijedi posebna regulacija prometa. Potpisan je ugovor za zamjenu pumpnih agregata kojima će se revitalizirati vrelovodna mreža grada Karlovca. Ugovor su potpisali direktor gradske toplane Hrvoje Klobučar i direktor tvrtke Strix Eko Darko Milić. Vrijednost ugovora je više od 2 milijuna 600.000 kuna. Turistička agencija Croatia Openland Tours DMC iz Karlovca je na Beogradskom sajmu osvojila nagradu Prizma za razvoj nove kvalitete u turizmu. Nagrade su dodijeljene u 12 kategorija, a poznata karlovačka agencija dominirala je u onoj organizatori putovanja i događaja. Sutra u 14 sati otvara se Dugoreško klizalište koje će raditi narednih 50 dana. Kao i svih godina do sada, bit će besplatno za sve. Što nas još očekuje, saznajte u sljedećim minutama.
Duga Resa nastavlja s tradicijom besplatnog klizališta u amfiteatru tijekom blagdana za sve građane, no ove godine bez popratnog programa zbog epidemiološke situacije. Radno vrijeme klizališta do 23.12. je od 14 do 22 sata, jer će ga prije podne koristiti učenici i vrtićka djeca. Nakon toga radit će od 10 do 22 sata. Vikendom ćemo raditi od 10 do 22 kako je bilo i prošle godine. Jedina skraćena radna vremena klizališta biti će 24.12. na Badnjak i na Staru godinu kada će klizalište raditi od 10 do 17 sati. Na Božić klizalište neće raditi, na Štefanju klizalište radi normalno od 10 do 22. Te na Novu godinu 1.1. klizalište radi od 16 do 22 sata. Ugostiteljska ponuda ostaje, ali izostaju koncerti. Ipak bit će i dodatnih sadržaja za klizače. Ono što ćemo organizirati uz klizalište kao nekakvu animaciju biti će paljenje adventskih svijeća, tako da već sutra od 17.30 imamo paljenje prve adventske svijeće tu u amfiteatru. Znači svaku sljedeću subotu 4.12., 11., 12. i 18. 12. od 17.30 sati bit će paljenje sljedeće adventske svijeće. Ono što će biti za djecu vrlo interesantno, dogodit će se 23.12., znači zadnji dan škole, u terminima od 10 do 12 sati će naše osnovne škole od 1. do 4. razreda i vrtićke skupine doći u amfiteatar i družiti se sa djedovima božićnjacima na motoru koji će isto tako darivati tu dječicu prigodnim poklonima. Ono što još imamo, kao tako imamo dječji doček nove godine u 12 sati 31.12. Imamo odbrojavanje i paljenje velikog vatrometa 31.12. od 17 sati po završetku rada klizališta. Puškarić je ovom prilikom najavio i divlju ligu hokeja na ledu koja bi se održavala petkom od 22 sata ukoliko epidemiološka situacija dozvoli. Predviđeni su i treninzi kluba športova na vodi i ledu Poseidon utorkom i četvrtkom od 22 sata. Suorganizator klizališta je i Čistoća Duga Resa. Jako smo ponosni ove godine što možemo građanima i građankama Duga Resa, a pogotovo našoj dječici, priuštiti klizanje. Čistoća je sudjelovala kao jedan operativni suport u dijelu nabave i u dijelu izrade leda. Također do kraja rada klizališta bit ćemo tu evo, za sve potrebe koje mogu organizatori inače turistička zajednica, znači koje mogu mu izići kao nekakav dodatni zahtjev pri održavanju klizališta. Evo tu smo mi onda i odnosno ljudi Čistoće koji stoje i dan i noć, znači imamo i dežurstva i tako da se taj dio osigura da to sve u najboljem redu funkcionira. Klizalište je ove godine oko 700 kvadrata i stroge mjere od prošle godine kada je samo 25 djece moglo biti u jednom trenutku više neće biti potrebne. Prema riječima gradonačelnika Tomislava Boljara, u jednom trenutku na ledu može biti i stotinjak djece. Ono što je nama najbitnije, klizalište je i dalje besplatno, klizaljke su i dalje besplatne i znači najbitnije nam je onaj osmijeh i ono veselje i sve ono što će se tu 50 dana događati, a to je da će klizalište biti puno djece, puno možda i malo starije djece koja će se jako dobro zabavljati, koje će biti na otvorenom i to je ono što jedan grad smatramo je dužan svojim građanima omogućiti, a kad kažemo svojim građanima, ovo su naši najmlađi građani. A mi kao kandidat za grad za prijatelj djece konstantno provodimo takve akcije i svjedoci smo, mislim da ne znam da li postoji još neko klizalište u Republici Hrvatskoj sa takvim sadržajem koje je apsolutno besplatno za svoje građanstvo. Iz grada i turističke zajednice pozivaju sve da dođu na klizanje uz pridržavanje svih epidemioloških mjera. Karlovačko kazalište Zorindom sutra slavi rođendan. Tim povodom u goste dolazi predstava Šund naš svagdašnji. Početak predstave je u 20 sati. Advent kod karlovačkih Franjevaca ove će godine imati i humanitarnu notu. Naime, u kućici pod nazivom Caritasova kuhinjica, potaknuti geslom Pojedi dobro jelo i učini dobro djelo, moći ćete kupnjom obroka pomoći korisnicima Caritasa Župe Presvetog Trojstva. U ponudi će biti sarma spravljena po samostanskoj recepturi, samostanski medenjaci, topli čaj za jačanje imuniteta pripravljen u ljekaruši,
kuhano misno vino te druge slane i slatke delicije. Sutra je na rasporedu 11. kolo paket 24 Premijer lige. Rukometaši Karlovca od 19 sati dočekuju u sportskoj dvorani na Rakovcu ekipu Umaga. Prošlog vikenda karlovački rukometaši izgubili su od ekipe Rudara iz Ruda. Sutra rukometaši igraju protiv Umaga, a trenerica Tatjana Rašić se nada kako neće ponavljati prošlotjedne greške, jer se radi o opasnom protivniku. Mislim da smo o Umagu dosta toga naučili i sami vezano iz naše prve utakmice. Ekipa koja izrazito trči, jako puno trči, jako puno pokušava igrati na nepostavljenu obranu. Brzo rješavaju svoje napade, pa čak i po cijenu greške. Mislim da smo mi to najbolje na svojoj koži osjetili u utakmici Umagu, gdje smo prvo poluvreme koliko? Minus? Skoro pa deset. Gdje su oni doslovce svaku našu, bilo tehničku grešku, bilo promašeni šut u hipu. Protivnik je jak, stoga su se i rukometaši ozbiljno pripremili za utakmicu. Pripremamo se isto na takav način, znači da to moramo spriječiti u njihovu tranziciju, a to automatizmom znači disciplina igre u napadu. Nema tu sad nekakvih brzih nerezonskih šuteva, znači moramo biti koncentrirani, moramo biti disciplinirani, moramo ići na čistu šansu i shvatiti da doslovce prilikom završetka svakog napada već kreće obrana. Znači obrana nije kad se postavimo na 6 metara, nego obrana kreće prilikom ispucanog šuta, izgubljene lopte, tu već mi moramo biti spremni da spriječimo tu njihovu tranzicije. Rukometaši Karlovca su poraženi u protekle 4 utakmice, tako da je pritisak za sutrašnju utakmicu velik. Ova utakmica nam je sada čak i bitnija, bih rekao, nego ona protiv Spačve prošla koju smo izgubili doma. Zašto? Zato što u biti pobjedom nismo mi puno izgubili realno. Znači dalje smo tu gdje jesmo, imamo neke, ajmo reći, malo manje šanse, ali šanse za plasman u Ligu za prvaka. A porazom već onda je problem, padamo dole niže i dosta je ova utakmica biti ili ne biti. Mislim da moramo na glavu ići baciti se, a kako je i Tanja rekla, imamo dosta sa problema s ozljedama, najmanje nas je do sada u kadru, baš smo ono, nemamo širinu, ajmo reći, i kako oni brzo trče, bit će dosta problema, pošto mijenjamo većinom i dva igrača obrana napad i nemamo puno dvosmjernih igrača, morat ćemo stisnuti zube i izdržati to nekak, kako god znamo, da. I oni imaju problema na nekoliko zona i to trebamo iskoristiti, zaključio je Smojver. Promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, povremeno će padati kiša. U najvišim predjelima Like i Gorskog kotara mogući su susnježica i snijeg, a u noći i ujutro i u dijelu sjeverozapadne Hrvatske. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 5, a najviša dnevna od 6 do 11 stupnjeva. Podsjećamo, na zimskim dionicama cesta u zemlji do sredine travnja iduće godine vrijedi obavezna zimska oprema. To podrazumijeva 4 zimske gume M plus S ili 4 ljetne gume s najmanjom dubinom profila od 4 mm i slancima za snijeg pripravnim za postavljanje na pogonske kotače. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.